Više od 24 sata nakon uhićenja zagrebački gradonačelnik Milan Bandić stigao je pred istražitelje Ureda za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta, što će odgovoriti na pitanje o većem broju koruptivnih djela, zloporabi položaja i trgovanju utjecajem, za sad će javnosti ostati skriveno. Njegov odvjetnik otvoreno tvrdi da je u pozadini politika. To se napravilo zato da se skine fokus jedno puno važnijeg suđenja koje se vodi u Njemačkoj. Vi vidjeli smo, dobro znate o čemu se radi, ili više o tom suđenju nitko ne piše. Od ranog poslijepodneva svoje odgovore USKOK-u daje 19 uhićenih. Predsjednik uprave Zagrebačkog holdinga Slobodan Ljubičić već je ispitan i vraćen u policijski pritvor. On je u skladu sa svojim psihofizičkim stanjem, jer je noćas imao na raspolaganju, teoretskom raspolaganju, 4 sata za odmor, a stvarno je odmarao sat i pol, ali u skladu sa takvim psihofizičkim stanjem on je zaista iznio jednu konciznu, suštinski osnovanu obranu. Nakon gotovo cijele noći pretresi stanova, kuća, vikendica i poslovnih prostora nastavljeni su i tijekom dana. Istražitelji dokaze traže i u gradskom poglavarstvu. Neslužbeno osnovano se sumnja na malverzacije gradskim zemljištima kojima se navodno pogodovalo privatnim investitorima. Istražuju se i nepravilnosti pri sklapanju 1 milijun eura teškog ugovora o čišćenju krupnog otpada s tvrtkom CIOS, čiji je direktor također uhićen, a pod lupom istražitelja i financiranje Bandićeve kampanje za predsjedničke izbore prije 5 godina. No grad ne stoji, uvjeravaju Bandićevi suradnici. Svi poslovi grada kojima se ostvaruju potrebe građana redovno se obavljaju. U gradskom SDP-u kažu upozoravali su na netransparentno upravljanje. Nije riječ o uhićenju samo jedne osobe. Riječ je o uhićenju čitavog niza suradnika. Prema tome, to u normalnoj, ako hoćete, evropskoj demokratskoj praksi znači nove izbore. Da. Ipak gradonačelnikovi koalicijski partneri u skupštini kažu i dalje ima čvrstu većinu. Nećemo dozvoliti da se u gradu Zagrebu na štetu građana desi bilo kakav problem ili bilo kakav nered. Kao i u Sisačko-moslavačkoj županiji, mogu sutra biti samo izbori za gradonačelnika, a ne moraju biti izbori za skupštinu. Pa to tako. Svi uvjeravaju kako tramvaj voze, smeće se odvozi i službe funkcioniraju. Pitanje je hoće li ova uhićenja u konačnici ipak dovesti do novih izbora. Ana Mlinarić, Al Jazeera, Zagreb.